Socijalno najugroženijim stanovnicima Milinog sela kod Lopara danas su uručeni humanitarni paketi. Zorica Dokić, predsjednica udruženja žene Milinog sela, koje je bilo zaduženo za nabavku i podjelu paketa, istakla je da je donator humanitarna organizacija Lifeline iz Chicaga, koja djeluje pod pokroviteljstvom princeze Katarine. Ona je napomenula da nije prvi put da im ova humanitarna organizacija pomaže. Ovo je drugi u ovoj godini. Njeva donacija za ugrožene. Nismo samo, malo smo i po opštini Lopare, ne samo da smo se ovdje u Milnom selu, ovo je trenutno sad u Milnom selu, obdijeli smo i gdje god čujemo da je neko ugrožen, baš poslali smo paket. Danas je podijeljeno ukupno 14 humanitarnih paketa, a vrijednost donacije je 2000 američkih dolara. Imamo pakete za hranu, pakete sa higijenom, imamo pakete sa dekama, imamo pakete za djecu. Tu su igrače, obuća, odjeća, znači porodice koje imaju 4 djece. Ovdje u Milnom selu tu su ti paketi. Socijalno ugroženim stanovnicima ovog sela, kojima je i najbliža prodavnica udaljena nekoliko kilometara, ovakva donacija znači mnogo. Dobro meni znači. Dobro, sine, znači moja pomoć. Sama živim. Starijega sam sina saranula. 4 godine bio na liniji. Za njega nemam nikakve pomoći. Dobijam socijalno. Evo, 2 godine nisam socijalno ga dobila. Znači puno koji svakome, znači poroci, koliko toliko, znači ovo im kriza, znači puno. Zorca uvijek pomne koliko, znači i njoj pruže, tako i ona nama, znači svima je. Iako postoji tek 3 godine, udruženje žene Milinog sela iza sebe ima niz uspješnih akcija humanitarnog karaktera. Podjele prehrambenih paketa socijalno ugroženim stanovnicima su najčešće aktivnosti, a zahvaljujući njihovom angažovanju obnovljena je i seoska čitaonica, dok je jednoj porodici lošijeg materijalnog stanja sagrađena kuća.